sam bio na edukaciji FBI-a u Budimpešti. I sad govore agenti FBI-a kako je to super služba i uvijek kad sam vani nastojim ne blatiti svoju zemlju. Onda kažem, pa evo, u nas ipak premijer odgovarao. Da, odgovarao je kad se povukao i to. Ali ja želim da mi... Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši. Najavio sam vam više puta da imam snimku da Grmoja ne radi za hrvatske interese, nego za interese nekih tajnih službi. Na samom početku videa vidjeli ste kako Grmoja iz Mosta kaže: ja sam bio na edukaciji FBI u Budimpešti. I tamo agenti FBI kažu kako je ta služba dobra. Sada vas ja nešto pitam. Znači, on je u Hrvatskom saboru za govornicom priznao da odlazi na edukacije tajnih službi. E sada, FBI, Amerika, Hrvatska, mi smo svi NATO. Sada vas pitam, kakav je to zaokret Nikole Grmoja, Mosta, Mira Bulja, koji danas nisu na strani Hrvatske, nisu na strani Zapada, nisu na strani NATO-a, za koga su za, a Hrvatska je u NATO, nego su na strani Putina, na strani Rusa, na strani Istoka, a z Istoka nam je uvijek došla nesreća. Došao nam je komunizam. Preko komunizma više od milijun Hrvata je ubijeno. Preko komunizma i danas Hrvatska pati, hrvatski narod, jer komunisti vladaju hrvatskom državom. I sada je neki veliki zaokret kod Mosta. Oni brane, znači, petokolonaša ruskoga Putinovaca, a to je Zoran Putin Milanović. Oni lažu da Hrvatska šalje hrvatsku vojsku u Ukrajinu. Ako je Hrvatska u NATO, onda dva hrvatska časnika, ako idu u Njemačku, onda to nije Ukrajina. Ali to je predizborna kampanja. Upravo je Zoran Putin Milanović poslao hrvatske policajce 2015. u Ukrajinu, kada je bio rat. Upravo je Zoran Milanović slao hrvatsku vojsku u Afganistan da ratuju za nečije interese, kako on to kaže. A sada želi vam se prikazati kao on štiti Hrvatsku i hrvatski narod. A u stvari, ako padne Ukrajina, past će i Hrvatska. Jer Srbi su saveznici Rusa. Mađari su saveznici Rusa. I mi smo na geostrateškom položaju, hoću reći milijon puta, i Bosna i Hercegovina je Hrvatska. Izlaz na more. Znači, hrvatske narode, Hrvatice, Hrvati, nemojte vjerovati predsjedničkom kandidatu Miru Bulju, jer on je kandidat samo da pomaže u kandidaturi Zoranu Milanoviću da ostane predsjednik Hrvatske. A za 3,5 godine bit će vam koalicija SDP-a, Mosta, Možemo i obitelji Raspudić da vladaju Hrvatskom. I oni će ići zajedno da vladaju Hrvatskom i na izbore za Hrvatski sabor. I to je ta njihova strategija. Znači,
Nikola Grmoja danas je na strani Putina, ruske agresije na Hrvatsku, kao da je zaboravio da smo mi imali takvu agresiju 90. godina. Znači, za koga radi Most? Za koga radi Bulj? Za koga radi Grmoja? Za koga radi Petrov? Sad se treba postaviti pitanje. Da li su jučer radili za Ameriku, a danas rade za Ruse? Vjerovatno nešto se dogodilo međuvremenu da su prešli na drugu stranu. Znači, sada oni zdušno podržavaju rusku agresiju na jednu suverenu državu. Da se obrane, govore kako oni ne žele da Hrvatska vojska ide u Ukrajinu ratovat. Niko ne ide u Ukrajinu ratovat s hrvatske strane i to se zna. Nego ponovno ću reći, to je samo prevara da se hrvatski narod prevari i da se hrvatski narod uplaši i da onda glasa hrvatski narod za njih. Zato se Dražen Keliminec kandidira za predsjednika Hrvatske. Zato da ih sve raskrinkam, i jedne i druge. I Dragana Primorca i Zorana Putina Milanovića i Kekinicu i Mira Bulju i sve one i one savjetnike Milorada Dodika, znači sve da ih raskrinkam, da hrvatski narod shvati tko su oni. Da oni ne rade za interese hrvatskog naroda, nego za svoje vlastite interese. I hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, pozivam vas da razmišljate svojom glavom, da ne razmišljate onako kako vam nameću ankete. Jer ankete su plaćene. Tko da više novaca u anketi, taj vodi u anketi. Ko neće dati novac anketi, toga nema u anketi, jer će biti kao kandidat na zadnjem mjestu. To vam je sve da vas prevare. Znači, hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, ovaj video sam posvetio Mostu, Miru Bulju, Grmoju. I pitam, za koga oni rade? Zašto su oni sada na strani Rusije, na strani Putina? Znamo, ponovit ću, došlo je iz Rusije, došao komunizam, došlo je zlo prema hrvatskom narodu. I zašto oni podržavaju Ruse koji su saveznici sa Srbijom? Evo, Grmoja, Zoran Putin Milanović, Miro Bulj mogu si dati ruke sa Šešeljom. E, istu politiku govore, isto sve što Šešelj govori, to govore i oni. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati. Nama je uvijek bilo bolje kad smo bili prema zapadu orijentirani, a ne prema istoku. Uvijek smo bili, bilo nam je bolje. I sada idemo ponovno na gore. Znači, oni nas ponovno žele uvesti da nam bude još gore. Hrvatske narode, Hrvatice, Hrvati, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode. Hrvatsku moramo vratiti narodu i vratit ćemo narodu zajedno s Isusom Kristom. Ja mogu da ga nazivam. Ja tebi kažem, jebo, tebi pas mate izdajnici. Šta ću sad? Šta ću sad? Ne, nećemo ovako. Pa šta ćeš sad? Evo, se vam kaže šta ćeš. To je Putina zločinicom, to može. Zločinac. Zločinac su ti otac i majka što ste tako glupog i ludog napravili. Šešelju. Oni su zločinci. Gospodine Šešelju. Ne može biti veći zločinac nego tako nešto roditi, izbaciti da se tako na površinu. Što bi me bilo samota? Nije dirnut. Ja sam bio na edukaciji FBI-a u Budimpešti. I sad govore agenti FBI-a kako je to super služba. I uvijek kad sam vani nastojim ne blatit
svoju zemlju. Onda kažem, pa evo, u nas ipak premijer odgovarao. Da, odgovarao je kad se povukao i to. Ali ja želim da mi